kad se govori o nijetu. Poznati hadis, kada vjernik nešto naumi pa uradi, je li tako, da mu se piše 10 dobrih djela. A kada naumi da učini grijeh, pa odustane od tog grijeha, piše mu se jedno dobro djelo. Kada naumi da učini dobro djelo, pa ga ne uradi, piše mu se jedno dobro djelo. Dakle, naumi dobro da uradi, pa ga ne uradi, je li to uvijek? Šta mislite, je li to uvijek? Da je to uvijek, onda bi čovjek po cijeli dan samo sjeo i ja narijeti ovo, ja narijeti ono, ja ovo, hoću ovo, ja želim ovo. Ne, ima nešto. Ima 5 stepeni nijeta. Kada dođeš do 5. stepena nijeta, dakle još uvijek je namjera, nije rad. Svakako, kad uradiš, gotovo je. Onda se vrednuje, ako je dobro, koliko si čuo, ako je zlo, ko naumi da učini grijeh, pa ga uradi, piše mu se jedan grijeh. Ali kad dođeš do 5. stepena, da vas ne zamaram ovim stepenima, 5. stepen je čvrsta odluka. Čvrsta odluka. Dakle, ne preostaje osim da uradi. Pa, na primjer, čovjek je čvrsto odlučio da Allah sačuva, odlučio da učini grijeh. I ne spriječava ga osim nemogućnost. Samo da se otvore vrata do tog grijeha, on bi učinio. Piše mu se grijeh. Tad mu se piše grijeh, makar ga i ne uradio. Tad mu se piše grijeh, makar ga i ne uradio. Dakle, da čovjek sve privede kraju i samo ostane da uradi, piše mu se grijeh makar i ne uradio. Na ovakav način se razumijeva hadis. Dakle, maltene samo da uradi. Sve odlučio, čvrsta odluka, beton. I isto tako, na ovakav način kad čovjek, na ovakav način kada čovjek naumi da uradi i donese čvrstu odluku da čini dobro djelo, pa makar ga i ne uradio, piše mu se dobro djelo 10 puta. Kada dakle nije preostalo osim da uradi, a ne dakle bilo kad naumi i kako god da naumi. Pa zato dakle treba dobro voditi računa šta mislimo jedni drugima, šta govorimo iza leđa jedni drugima. Onaj ko govori iza leđa drugima neka zna da će vas da biti iza leđa, da će biti ostavljen iza leđa.